Pozdravljam vas, poštovani slušatelji, i ovoga utorka u emisiji Tole Lege uzmi i čitaj. Nakon ljetne stanke prošloga ponedjeljka započeli smo s našim tematskim emisijama. Danas ćemo u ovoj emisiji predstaviti nove naslove nakladničke kuće Verbum iz Splita. S vama su tonski realizator Mario Komadina i urednica emisije Vedrana Vidović. Hrvatskim čitateljima svih generacija upravo je postala dostupna velika Biblija u stripu, po mnogima najbolja i najkompletnija ilustrirana Biblija u atraktivnoj formi stripa. Cilj ovoga projekta je približiti mladim generacijama Bibliju u stripu, govori Petar Balta, glavni urednik Verbuma. Poznato je da je Biblija najvažnija knjiga kršćanstva, Božja riječ koja nam je dana u korištenoj verziji, recimo to tako. Međutim, počesto puta mnogima Biblija izgleda i nepristupačno u nekim svojim dijelovima i nerazumljivo, a posebice mladim ljudima je teško se približiti Bibliji. Ova knjiga Velika Biblija u stripu ima za cilj, dakle, suvremenoj generaciji koja je navikla na vizualnu kulturu, generaciju koja voli čitati i gledati filmove o superjunacima, dakle, takvoj generaciji približiti Božju riječ u obliku stripa. U tu svrhu poznati crtač stripova Sergio Carriello, koji je crtao junake kao što su Batman, Iron Man, Spider-Man, Superman itd., pune 3 godine je posvetio crtanju ove velike Biblije u stripu i tako je nastao ovaj međunarodni bestseller, knjiga Velika Biblija u stripu, koja je do danas prodana u preko 1 milijun primjeraka. Knjiga koju čitaju čitatelji svih generacija, i mladi i stari, u njoj će naći jednu pristupačnu Bibliju, vizualno vrlo privlačnu knjigu koja na jednostavan način priča sve ono ključno iz biblijske povijesti spasenja, počevši od knjige Postanka do knjige Otkrivenja. Cjelovita i privlačna sadržaja Velika Biblija u stripu osvojila je čitatelje svih generacija, postavši međunarodni bestseller preveden na gotovo 100 jezika i prodan u više od 1 milijun primjeraka. Ova knjiga trajne vrijednosti za svaku obitelj ujedno je dobitnica nagrade za kršćansku knjigu godine. Velika Biblija u stripu u ovom Verbumovom izdanju ima gotovo 750 stranica punih kolorita, s tisućama sjajnih ilustracija koje vjerno oživljuju i drevni svijet biblijske povijesti, ali također i oživljuju nam onu ključnu riječ koja nam je upućena, riječ o Božoj ljubavi koja nas prati od postanka svijeta preko Isusove muke i smrti do njegovog uskrsnuća i onog što nam je namijenio na nebu. Dakle, Velika Biblija u stripu nudi zadovoljstvo čitanja, ali nudi i tu jednostavnu Božju ključnu istinu prilagođenu svakom čovjeku da bi je mogao razumjeti, da bi je mogao primiti u srce. Nije stoga bez razloga Velika Biblija u stripu proglašena za kršćansku knjigu godine, a i evo već prvi rezultati prodaje na web knjižari Verbum.hr i u našim knjižarama Verbum pokazuju da je ova knjiga Velika Biblija u stripu itekako tražena i itekako već i omiljena i kod hrvatskih čitatelja. U izdavačkom programu Verbuma jedna biblioteka uvijek privlači posebnu pozornost, a to je Biblioteka svjedočanstva. To je izdavački niz u kojem se objavljuju ispovijesti živih ljudi, naših suvremenika, koji progovaraju o tome kako su i na koji način živjeli i žive svoju vjeru. U toj biblioteci upravo je objavljena knjiga talijanske suvremene autorice Suzanne Bow pod naslovom Dobar boj. Ova knjiga Dobar boj progovara o ispovijesti jedne mlade žene koja se zaljubila u čovjeka koji je bio ateist, za razliku od nje koja je živjela jednim normalnim vjerskim životom u vjerskoj obitelji bez puno izlazaka. Taj čovjek u kojeg se ona zaljubila volio je izlaženje, volio je modu, volio je možda sve one, recimo to tako, životne avanture koje njoj su bile strane. Međutim, ta zaljubljenost prerasla je ljubav. Prerasla je u ljubav, došlo je do braka u kojem su se tih dvoje mladih ljudi predali zajedničkom životu u braku i ona, Suzana, je mislila da je bolja od svog muža ateista, mislila da je uzorna vjernica time što ide u crkvu i mislila je na neki način da je on daleko od vjere i uopće daleko od vječnog života, budući da je gledao na vjeru na drugačiji način od nje. Međutim,
kada je njega pogodila teška bolest, točnije tumor na mozgu koji je sve više napredovao i donosio doista teške životne patnje i suočavanje i sa bliskom smrću, ona je vidjela da ta bolest čovjeka kojeg voli, a istovremeno životni primjer na koji način na koji se njezin muž suočavao sa tom bolešću, sa patnjom koju je ta bolest donosila, također i pronalaženje smisla koji je on našao u toj patnji i način na koji je ta patnja njega počela približavati vjeri i Bogu, ona je praktički uočila da njezina vjera i nije tako čvrsta, da je njezina vjera možda i previše formalna, bez obzira što je poštovala crkvene zapovjede, išla nedjelje na misu i tako dalje. Međutim, vidjela da je u svojoj vjeri mnoge stvari uzimala zdravo za gotovo, a da to nije tako, da Bog od nas očekuje nešto drugo, nešto dublje, nešto iskrenije, nešto autentičnije. I vidjela je da njezin muž u toj patnji, u toj bolesti, suočavanju sa rakom, da on kroči jednim dubokim putem približavanja Bogu. O svemu tome progovara u ovoj knjizi Dobar boj, knjizi u kojoj mi u Naklonoj kući Verbum vjerujemo da svaki čitatelj može imati jedan doista poticajan tekst, može imati jedno potresno štivo, potresno svjedočanstvo u kojoj ova žena koja donosi svoju životnu ispovijest, kako ju je muževa bolest, bolest njezinog muža, supruga i njegova smrt, kako ju je iznova približila Bogu, kako ju je kroz tu patnju koju je i ona zajedno s njim nosila i njezina obitelj, kako je iznova pronašla Boga, iznova pronašla istinsku duhovnost. Za sve one koji vole iskrena i živa svjedočanstva, za sve one koji vole životne ispovijesti koje nadahnjuju, ova knjiga, Dobar boj, može biti iznimno dobro štivo. Vjerujem da može u svakome potaknuti vjeru, vjerujem da može pomoći ljudima koji se sami u svojim obiteljima suočavaju s bolesti i životnim poteškoćama i vjerujem da svakoga može ispuniti vjerom i nadom. U posljednje vrijeme pažnju javnosti, pažnju mnogih medija, privuklo je i hrvatsko izdanje knjige Seks kakav niste poznavali s predgovorom Don Damira Stojića. Don Damir Stojić u predgovor u knjizi Seks kakav niste poznavali piše uopće što je to bilo potrebno da bi se objavila ova knjiga. On tumači da u svemu što nam je važno treba imati nekakva pravila, treba znati na koji način pristupati tome, a progovara često puta da našu spolnost, našu seksualnost u braku živimo na kriv način ili pak da ne znamo odgovore na ključna pitanja koju ta seksualnost i njezino življenje u sakramentu braka donosi sa sobom. I on kaže da je i njegovo dugogodišnje iskustvo duhovnog pratitelja pokazalo da ljudi imaju mnoga konkretna pitanja o tome kako živjeti katolički svjetonazor u svim područjima života, pa tako i u spolnosti, i da je upravo njihova potreba i poticaj bio razlog da je on prihvatio se i pisanja predgovora u ovoj knjizi i razlog je zašto ovu knjigu preporučuje i svim bračnim parovima i zaručnicima i svim mladima, pa i naravno i svima onima koji su uključeni u bračni pastoral, jest to što vjeruje da nas ova knjiga može naučiti ispravne korake u ljubavnom plesu. Autor ove knjige je Ksaveri Knoc, doktor pastoralne teologije i profesor na Višem bogoslovnom sjemeništu koji niz godina vrlo aktivno djeluje kao duhovnik mnogih bračnih parova i pastoralni povjerenik za supružnike i obitelj. Suočavajući se sa njihovim pitanjima, njihovim poteškoćama, zaključuje da je ova knjiga itekako potrebna. Postoji dio literature o življenju spolnosti u braku i na hrvatskom jeziku, međutim nije bila postojala knjiga koja bi odgovorila na mnoga konkretna životna pitanja bračnih supružnika, katolika koji žele živjeti svoju vjeru uključujući i spolnost. U trenutku kada je u Hrvatskoj izašao čitav niz generacija kojima je Don Damir Stojić bio duhovnik, čitav niz generacija koji poznaju dobro teologiju tijela Ivana Pavla II. Ti mladi ljudi su sada formirali svoje obitelji i u svom življenju u braku žele teologiju tijela primijeniti u svom življenju spolnosti i potreban im je jedan konkretan priručnik koji može pomoći. Evo, to je bio razlog da smo
potaknuti od strane Dondamira i od strane mnogih mladih ljudi koji žive svoj brak pripadnika mladih obitelji, objavili ovu knjigu Seks kakav niste poznavali, i prvi rezultati onog što smo mogli doživjeti u našim knjižarama pokazuju da je ova knjiga bila itekako potrebna, da je ljudi vide kao korisnu i kao onu koja može pomoći da njihov sakramenat braka, njihov bračni život se podigne na jednu razinu doista u kojoj će kršćanstvo uključivati sve u sebe, pa onda i spolnost, jer spolnost, kako nas uči crkva, nije nešto nezdravo, nije nešto šporko i mračno, nego nešto što nam je od Boga dano, ali to što nam je Bog dao trebamo živjeti na pravi način, a u tome ova knjiga Seks kakav niste poznavali u izdanju Nakladne kuće Verbum, vjerujem da može itekako pomoći. U knjižare Verbum za nekoliko dana, točnije 27. rujna, dolazi međunarodni bestseller, knjiga koja je objavljena na više svjetskih jezika, po kojoj je snimljen i igrani film pod nazivom Neplanirano. Zašto je ovaj film, pa i knjiga, izazvala veliko zanimanje, objašnjava Petar Balta. Zato što se radi o jednoj potresnoj životnoj ispovijesti. Abby Johnson, autorica ove knjige, bila je ravnateljica klinike za pobačaje, klinike planiranog roditeljstva, koja je prije svega usmjerena na pobačaje, i kao ravnateljica bila je zagovornica pobačaja, zagovornica takozvanog prava žena na izbor, i nije u pobačaju vidjela ništa sporno, dapače, vidjela je u pobačaju jedno, recimo to tako, sasvim prirodno sredstvo za kojim žena može posegnuti. Kao ravnateljica pobačaja brinula se da ta klinika funkcionira profitabilno, da sve funkcionira, da su liječnici, svi ostali zaposleni, da što više ljudi dolazi, što više klijenaka dolazi u tu kliniku za pobačaje. Međutim, njezin život je potpuno se pokrenuo i preokrenuo u jednom trenutku kada je sama sudjelovala po prvi puta u vlastnom životu samom činu pobačaja. Tada je tek vidjela o čemu se tu točno radi, krenulo se joj suze niz lice i njezino srce je se otvorilo promjeni. Ona je potražila utjehu kod onih ljudi koji su često stajali ispred bolnice, a za koje je mislila da su obični gnjavatori. Dakle, to su bili ljudi iz inicijative 40 dana za život, ljudi koji su u tišini molili pred tom klinikom koju je ona vodila, i nakon tog potresnog iskustva, nakon toga što se suočila po prvi put sa pobačajem, upravo je kod njih potražila odgovore na svoja pitanja, potražila je odgovore na ono drhtanje njezinog srca koje se dogodilo u trenutku kada se suočila sa stvarnošću pobačaja. O svemu tome autorica progovara vrlo izravno u ovoj svojoj potresnoj životnoj ispovijesti objavljenoj u knjizi Neplanirano, knjizi koja će, vjerujem, svima izmamiti suze na oči, knjizi koja će potresti svakog čitatelja i knjizi koju bi trebali pročitati svi ljudi. Zašto? Zato što je Abby Johnson, koja nam piše ovu knjigu Neplanirano, bila sa obje strane ograde, bila je i sa one strane borbe za prava žena, sa strane borbe za slobodu pobačaja, vodila je tu bitku s te strane kao ravnateljica klinike za pobačaje, a onda je došla i s ove strane, sa strane na kojoj su pro-life inicijative, među njima i 40 dana za život, sa onima koji se brinu za pravo za život, i svjedoči i o toj bitci u koju se sama uključila i u kojoj, zahvaljujući svom svjedočanstvu, mnoge ljude je i privela na ovu drugu stranu. O tome govori i činjenica da je nakon gledanja filma Neplanirano, filma koji je snimljen na osnovu ove knjige koju objavljujemo, do sad već dokumentirano da je već više od 90 djelatnika klinika za pobačaje, djelatnika koji na ovaj ili onaj način sudjeluju u industriji pobačaja, prekinulo odmah svoje poslove i odustalo od te prakse pobačaja. Vjerujem da knjiga Neplanirano doista može biti od velikog utjecaja, kako rekoh, da bi je trebali pročitati svi ljudi, jer autorica iznosi jednu doista ne samo potresnu i dramatičnu životnu priču, nego istinito svjedočanstvo koje svakog može ostaviti bez riječi. Evo, dakle, u knjižarama Verbum i na web knjižari Verbum.hr već sada možete nabaviti knjigu koja u fizičke knjižare dolazi 27. rujna. Knjigu Neplanirano, potresnu životnu ispovijed ravnateljice klinike za pobačaje, koja je postala gorljiva zagovornica prava nerođenih.
Sve naslove koje smo danas predstavili u emisiji Tole Lege uzmi i čitaj možete naručiti preko web stranice Verbum.hr, a možete ih pronaći i u knjižarama Verbuma. Emisiju je tonski realizirao Mario Komadina, uredila i vodila Vedrana Vidović.